Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown 4. Danas ćemo govoriti o povijesti razvoja francuskog borbenog zrakoplova Rafale, potpisu ugovora između Francuske i RH te o njegovom strateškom značaju. Stoga ostanite do kraja kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. Rafale je jedan od najboljih borbenih zrakoplova današnjice i njegove mogućnosti su impresivne, no ima dosta jake konkurente kao što su F-35 Lightning II, Eurofighter Typhoon i JAS-39 Gripen. Zanimljivo je to kako Rafale nije postigao komercijalni uspjeh kao njegov prethodnik Mirage, ali posljednjih godina ovaj zrakoplov bilježi uspon na međunarodnom tržištu. Njegov razvoj i omni-roll koncept jedna su od najuzbudljivijih priča kada govorimo o vojnim zrakoplovima današnjice. Tijekom 70. godina prošlog stoljeća Francuska je predvidjela kako će Jaguar iz sastava ratnog zrakoplovstva, kao i Super Etendardi i F-8 Crusaderi iz sastava ratne mornarice biti zastarjeli 90-ih, te već tada krenula u razvoj novog zrakoplova. Ovaj program trebao je biti realiziran kroz partnerstvo s Njemačkom, Italijom, Španjolskom i Velikom Britanijom, no duh europskog zajedništva nije dugo trajao, s obzirom na različite potrebe i interese, budući je Francuskoj predložena kontroverzna raspodjela zadataka. Velika Britanija je tako trebala biti odgovorna za tehničko upravljanje, Njemačka industrijsko, Italija financijsko, Španjolska za pregovore kod sklapanja ugovora, dok bi Francuska, iako je planirala naručiti 50% više zrakoplova od Njemačke i Velike Britanije, imala počasno predsjedništvo u konzorciju. Francuska je smatrala kako ovo nije bila povoljna ponuda za njezinu zrakoplovnu industriju, pogotovo za Dassault, a Njemci i Britanci su tijekom 70. godina još uvijek imali staromodno razmišljanje i potpuno novi zrakoplov Tornado za napade na zemaljske ciljeve. Francusko ratno zrakoplovstvo i ratna mornarica zahtijevali su višenamjenski lovac i mornaričku varijantu novog borbenog zrakoplova, a drugi nisu imali u planu trošiti novac za razvoj takvog zrakoplova, jer su Njemačka i Velika Britanija bile zainteresirane samo za lovca radi nadmoći u zraku. Prvi primjeri zajedničkih europskih zrakoplovnih programa poput Jaguara i Tornada nisu bili uspješni na međunarodnom tržištu kao francuski Mirage, a ulaskom u ovaj program prema Marcelu Dassaultu prouzročio bi gubitak dobiti od 80%, te bankrot francuske nacionalne zrakoplovne industrije. Francuska je 1985. godine odlučila napustiti konzorcij i započela program Rafale, gdje je prvi prototip nazvan Rafale A i svoj prvi let izveo je 4. srpnja 1986. godine kao demonstrator tehnologije, tada s američkim turboventilacijskim motorom General Electric F404 GE400 s nakadnim izgaranjem, koji su također korišteni na FA-18 Hornet. Trenutni motor Snecma M88 zamijenio je američki motor 1990. godine, budući se u vrijeme početnih ispitivanja nije smatrao pouzdanim, nakon čega je Rafale A uspio postići 1,4 maha i demonstrirati svoju sposobnost superkrstarenja. Prvi let jednosjeda Rafale C varijante namijenjene za ratno zrakoplovstvo i manjim značajkama po pitanju nevidljivosti izveden je 19. svibnja 1991. godine, a 2 godine kasnije dvosjed Rafale B koji je u proizvodnoj varijanti imao manje razlika u odnosu na demonstrator. Pri konstrukciji Rafale C korišteni su radarsko apsorbirajući kompozitni materijali čime su masa i zahtjev za održavanje dodatno smanjeni u odnosu na Rafale A, a kako bi se povećala prikrivenost, cijep topa M791 kalibra 30 mm ima poklopac koji se lomi prilikom ispaljivanja streljiva. Rafale B je u početku razvijen kao dvosjed za obuku, no nakon Zaljevskog rata 1991. godine francusko ratno zrakoplovstvo shvatilo je da drugi član posade čini zrakoplove učinkovitijim posebno u napadnim izviđačkim misijama. Prvi prototip varijante za ratnu mornaricu Rafale M izveo je svoj prvi let 12. prosinca 1991. godine, dok je uporaba na nosačima zrakoplova započela 2001. godine. Rafale M u početku nije bio omiljen u francuskoj ratnoj mornarici, jer je isporučen prekasno kako bi zamijenio F-8 Crusader, a razmišljalo se čak i o kupnji FA-18 iz SAD-a. Potreba za zamjenom flote na nosačima zrakoplova izgubila je svoju hitnost završetkom prvog hladnog rata, te tako da Dassault dobio priliku za nastavak na razvoju Rafale M, uz problem zbog smanjenja proračuna i promjenjivih operativnih potreba, te isporuka ove varijante Rafale doživjela kašnjenje. Francuska je isprva očekivala kako će ovu varijantu zaprimiti 1996. godine i kako bi on mogao postati operativan 2001.
no to se dogodilo tek 2006. godine. Prije nego nastavimo, pozivam vas da se pretplatite na kanal, kako bi mogli pratiti buduće sadržaje i novosti svijeta obrambene industrije. Prvi proizvedeni Rafale u mornaričkoj varijanti definiran je kao standard F1 i imali su samo borbenu sposobnost zrak-zrak, a radilo se o 10 zrakoplova koji su između 2014. i 2018. godine nadograđeni na standard F3. Rafale u standardu F2 počeo je ulaziti u operativnu uporabu 2005. godine. I za razliku od prethodnih varijanti, ovi zrakoplovi mogli su lansirati krstareće rakete Scalp PG, precizno navođene projektile AASM, te Mika IR projektile zrak-zrak. Imaju podatkovnu vezu Link 16, OSF infracrveni sustav pretraživanja i praćenja, novu naprednu avioniku, te su svi Rafale francuskog ratnog zrakoplovstva nadograđeni na standard F3. Kada govorimo o standardu F3, Rafale u ovom standardu ima aktivni RBE-2AA radar, OSF IT infracrveni sustav pretraživanja i praćenja, te M88-4E turboventilacijski motor. U HRT-ovoj emisiji Otvoreno od 25.11.2021. godine brigadir Davor Tretinjak, načelnik sektora za naoružanje Ministarstva obrane RH, izjavio je kako zrakoplovi koje je kupila Hrvatska ne treba posebno prilagođavati, te da se radi o zrakoplovima kakve koristi francusko ratno zrakoplovstvo. Dakle, radi se o zrakoplovima Rafale standarda F3R i ono što taj standard u potpunosti podrazumijeva, te da ne postoji nikakva posebna varijanta za Hrvatsku. Francuska trenutno razvija Rafale u standardu F4 koji bi trebao ući u operativnu uporabu 2025. godine, a o ovoj varijanti više možete pogledati u ovom videu. Rafale u početku nije imao dobar nastup na međunarodnom tržištu, pa je tako primjerice izgubio natječaj u Brazilu, Kuvajtu, Omanu, Južnoj Koreji i Singapuru. Početkom 2000-ih Rafale još nije bio zreo, dok Dassault nije bio uspješan kao njegovi konkurenti u zadovoljavanju zahtjeva potencijalnih kupaca s ciljem industrijske suradnje. Osim toga, tih je godina ova tvrtka bila prilično zadovoljna nastupom poslovnog zrakoplova serije Falcon na međunarodnom tržištu, a fokusiranje na civilno tržište bilo je ekonomski isplativije. Za to vrijeme SAD i Velika Britanija imali su više utjecaj na brojne potencijalne kupce, no nakon uspjeha u Egiptu i Indiji, Rafale je žargonski rečeno slomio nogu i postao zvijezda u usponu na svjetskom tržištu. Tako je uz Francusku, Egipat, Indiju i Grčku Hrvatska potpisivanjem ugovora 25.11.2021. godine postala njegov korisnik. Ono što treba svakako spomenuti je potpis ugovora o hrvatsko-francuskom strateškom partnerstvu, koji zagovara veće sudjelovanje hrvatskih tvrtki u daljnjim aktivnostima u vezi s ugovorom o kupnji Rafale. Govori se kako je Francuska spremna povećati razvoj aktivnosti daljnje aeronautičke podrške, a cilj je ojačati stratešku autonomiju Hrvatske u ovom sektoru omogućavajući joj pristup potrebnim sredstvima. Nadalje spominje se suradnja dviju zemalja u razvoju strateške suradnje između zračnih snaga. Drugog dana službenog posjeta Emmanuela Macrona Hrvatskoj u kubanskim izborima potpisani ugovori o nabavi milijardu eura vrijedne eskadrile borbenih zrakoplova, čime je obrambena sposobnost hrvatske vojske podignuta na znatno višu razinu. Kupnjom 12 Rafala Hrvatska će imati zrakoplove ne samo za očuvanje borbene letačke sposobnosti, nego i za bitan geostrateški položaj u okviru Europske unije i NATO. Što se tiče dinamike isporuke zrakoplova, ministar obrane Banožić je rekao kako prva 4 višenamjenska borbena zrakoplova Rafale očekujemo krajem 2023. godine. Isto tako 2024. godine druga 4, te početkom 2025. godine posljednja 4. Rafale je 100% francuski proizvod, osim kriptomodula koji ima svaka zemlja članica, a u rabljenim zrakoplovima koje je kupila Hrvatska nalaze se kriptomoduli koji se odnose na Francusku kao NATO članicu. Hrvatska kao NATO članica ima pravo na svoj kriptomodul, koji će biti kupljeni od SAD-a i oni će biti ugrađeni na zrakoplove, te je na taj način otklonjena potreba za TPT-om. Osim isporuke 12 zrakoplova potpisivanjem ugovora regulirana je nabava naoružanja, obuka pilota, izgradnja infrastrukture za njihov smještaj i servisiranje, pričuvni dijelovi i obučni paketi koji se odnose na zrakoplovno tehničko osoblje. Potpisom ovog ugovora otklonjene su razne špekulacije u dijelu hrvatske strane javnosti,
a prvo bih se referirao na starost zrakoplova koja će u trenutku isporuke Hrvatskoj biti oko 13 do 14 godina. Treba prije svega znati kako je za moderne borbene zrakoplove predviđeno 8000 sati naleta tijekom njihove operativne uporabe, s prosječno 200 sati naleta godišnje, što im u konačnici omogućava isporuku visokih performansi u periodu od 30 do 40 godina, koliko se i planira zadržavanje ove eskadrile unutar HRZ-a. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu temu, napišite prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte i moje ostale videe. Hvala vam na gledanju.